Lijep pozdrav poštovani gledatelji i dobrodošli u još jedne vijesti televizije Jadran. Iz njih izdvajamo sljedeće. Patrijarh Irinej u pratnji monsinjora Barišića i gradonačelnika Baldasara posjetio katedralu Svetog Dujma. Volontiranje, prilika za nove kompetencije, projekt udruge MIZA osobe s invaliditetom. Lalovac za račune poklanja ljetovanje, kakav je odaziv javnosti? Sinjska alka u Južnoj Africi. Nadbiskup Splitsko-makarske nadbiskupije i predsjednik Vijeća Hrvatske biskupske konferencije za dijalog sa Srpskom pravoslavnom crkvom monsinjor Marin Barišić primio je danas u Splitskoj katedrali njegovu svetost patrijarha srpskog Irineja. Prvi čovjek Splitsko-makarske nadbiskupije monsinjor Marin Barišić dočekao je poglavara Srpske pravoslavne crkve Irineja pred katedralom Svetog Duje. Poveo ga je do moćnika gdje mu je objasnio tradiciju izlaganja kostiju splitskog zaštitnika pred njegov blagdan. Potom su se pred novinarima obratili jedan drugom, naglasivši važnost zajedništva pod Isusom Kristom, te zaželivši da se što prije zaboravi vrijeme u kojem je između pripadnika ove dvije vjere vladala mržnja, te da se krene prema boljim vremenima u kojima će dvije vjeroispovijesti ponovno biti bliže jedna drugima kao nekad. Željeli bi doista da na nekako progovorimo onom poviješću koja je ovdje u ono vrijeme nije šutjela, nego govorila. Ja vjerujem da nam je svima do toga stalo. I sigurno i naši naglasci i naše nakane daju glasnost ovoj riječi. I hvala Bogu da je to tako. Evo, ja bih želio da i ovaj današnji vaš susret, milosni susret, bude jedan poticaj na tom putu ovog govora, suradnje, otvaranja zajedničkog evanđelskog govora, posebno nas pastira, koji smo odgovorni za naše crkve, za naš narod. I ja vjerujem da ta odgovornost je prisutna kod svih nas i potrebno su nam susreti, češći susreti, da na svoj način vidimo da smo isto, da smo jedno, da smo na istom putu. Evo, kao predsjednik Komisije Hrvatske biskupske konferencije za odnose sa Srpskom pravoslavnom crkvom, evo, želio bi da i s ovim danom progovori ta komisija u susretima, da vidimo naše odnose pastoralne, ljudske, probleme na terenu, jer drago mi je, evo, vidjeti da nas nekada naši vjernici pretiču. I možda sve ono što se desilo u našoj tragičnoj prošlosti, a ta prošlost je zaista tragična, jer to je tragika dva najbliža naroda. Naroda koji govore gotovo istim jezikom. Naroda koji su, kao što rekao, za 1000 godina živjeli zajedno. Kao jedna jedinstvena crkva. To je tragedija ne samo naša. To je tragedija čitavog hrišćanstva našeg vremena. Kakav primjer pružamo raznim religijama svijeta kada saznaju za ono što se desilo na našim prostorima, a strašno se desilo. Da su uzeli učešća i mnoge predstavnici crkava, i to u vremenu kada hrišćanstvo postoji 2000 godina, kada se gradi jedna istorija, jedna kultura koja je temelj celokupne istorije i kulture ovih velikih prostora. Udruga Mi Split poziva osobe s invaliditetom na sudjelovanje u projektu Volontiranje, prilika za nove kompetencije.
Projekt je to koji omogućuje unapređenje vještina i kompetencija iz područja volonterstva, neprofitnog menadžmenta i poduzetničkih vještina kroz devetodnevnu edukaciju te stjecanje praktičnog iskustva kroz volonterski angažman u zajednici. Riječ je o projektu pod nazivom Volontiranje prilika za nove kompetencije nositelja Volonterskog centra Osijek. Partneri u projektu su tri regionalna volonterska centra u Hrvatskoj, Zagreb, Rijeka i Split, te Volonterski centar iz Čakovca udruge Akt. Vrijednost projekta je nešto više od 153 tisuće eura, financirana iz fondova Europskog socijalnog fonda. Predviđeno trajanje projekta je 16 mjeseci, počevši od veljače 2015. Provodi se u pet regija Hrvatske, istočnoj, sjeverozapadnoj, središnjoj Hrvatskoj, Primorju i Južnoj Hrvatskoj i namijenjen je osobama s invaliditetom koje imaju poslovnu sposobnost i koje žele steći odgovarajuće vještine za aktivno traženje posla. Cilj jest podignuti njihove kompetencije, poboljšati njihove vještine, znanja i navike kako bi se oni zapravo podigli na tržištu rada i postali konkurentniji. Jer danas smo svjesni kako su osobe s invaliditetom vrlo često na marginama i u riziku od socijalne isključenosti. Ovaj projekt doprinosi viziji društva u kojoj se u isto vrijeme njeguju različitosti i prihvaćanje, te u kojoj je volontiranje za svakog pojedinca slobodno i dostupno na načelima jednakih mogućnosti. Želja je stoga odabrati volontere koji će imati najviše koristi od aktivnog uključivanja u zajednicu, jer nažalost, vrlo često, osobe s invaliditetom nemaju mogućnosti za poboljšati svoje kompetencije i pronaći posao na tržištu rada. Mi pokušavamo to promijeniti primjenjujući koncept volontiranja, da pokažemo ono što su zapravo ishvatili ljudi iz ministarstva, našeg resornog ministarstva socijalne politike i mladih, da se volontiranjem doista mogu steći kompetencije s kojima će ljudi biti konkurentni na tržištu rada. Edukacije iz područja volonterstva, neprofitnog menadžmenta i stjecanja poduzetničkih vještina počinju već u rujnu, a održat će se u centru Zlatno doba udruge Mi u Splitu u vremenu od 10 do 16 sati. Traju znači 9 dana, ali nisu zaredom, nego od 8. rujna do 29. rujna. Raspored možete vidjeti na našim web stranicama ili kontaktirati Volonterski centar Split. Ne odnosi se samo na građane Splita. Pokušali smo doista se proširiti na cijelu našu dalmatinsku regiju, tako da pozivam korisnike iz drugih gradova da nam se slobodno prijave. Mi imamo sredstva za plaćanje i podmirivanje putnih troškova i za podmirivanje troškova smještaja ukoliko je to potrebno. Sudionici se moraju obvezati na sudjelovanje u svih 9 edukacija u završnoj jednodnevnoj radionici procjene kompetencija i unapređenja životopisa u svrhu poboljšanja zapošljivosti, te na potpisivanje sporazuma o volontiranju i sudjelovanju na edukacijama s nadležnim volonterskim centrom i organizacijom civilnog društva. Sve zainteresirane osobe mogu se prijaviti do 30. kolovoza. Mjesta još ima, tako da bi ja sada iskoristila priliku i pozvala sve osobe s invaliditetom koje imaju vremena, želje i volje uložiti u sebe i svoje znanje i svoje obrazovanje da nam se slobodno jave udrugu Mi, Volonterski centar Split, na broj 329137 ili 329139, da popune prijavnicu za volontere i eto, da krenu s nama u nove obrazovne pobjede. Koordinatorica projekta Tešija još ističe kako im je vrlo važno pokazati kako smo svi u društvu jednaki. I da svakako ne ovisi ni o našim fizičkim ni o psihičkim mogućnostima, da mi možemo pružiti nekome nešto dobro u svojim mogućnostima. Znači, nema osobe koja ne može volontirati, ne postoji. Tako da smo se sada u ovom slučaju referirali na osobe s invaliditetom, da im pokažemo da oni još uvijek društvu mogu pružiti, da ih društvo nije zaboravilo i da za njih uvijek ima mjesta. A možda najvažnije je to da se ovim projektom u lokalnim zajednicama podiže svijest građana o sposobnostima i potencijalima osoba s invaliditetom kroz volontiranje. Tek što je završila Ona prava, Sinjska alka dobila je jednu posebnu i originalnu reprizu. U gradiću u Južnoafričkoj republici, tik uz granicu s Botsvanom, grupa hrvatskih radnika pojačanih s nekoliko Poljaka i Afrikanaca organizirala je pravo pravcato viteško natjecanje u gađanju alke. Sve je izgledalo potpuno jednako. Alkara, njihove momke i publiku je pozdravila predsjednica Tanja Gercer iz Opatije, održavši srceparajući govor nakon kojeg je pod hrvatskom i hajdukovom zastavom otpjevana i himna. Sama alka izrađena je na licu mjesta, na gradilištu termoelektrane na kojem su naši radnici angažirani, a podijeljene su i sve bitne dužnosti.
Čast Vojvode pripala je Stipi Buljanu iz Splita. Uloga gradonačelnika otišla je Miroslavu Šunjiću iz Mostara. Alaj Čauš je bio Jozo Botica iz Rude, barjaktar Mile Čule iz Solina, službeni spiker Milan Vulić iz Pučišća na Braču, dok je odgovornu funkciju namještača Alke obnašao Ante Škopljanac iz Otoka kod Sinja. Vrijedi zabilježiti kako će kao idejni začetnik cijele manifestacije zapamćen ostati Joško Ugrin iz Žrnovnice. Alkarskih konja, nažalost, u kampu 327 u Lephaleleu nije bilo, pa ih je dobro odglumila Vespa Spličanina Dina Perića, koji je stoga i sam prozvan konjem. Sa službenog razglasa Afričke Alke fešta za slavodobitnika nakon natjecanja prebačena je u Perićevu konjušnicu. I sama Alka je bila uzbudljiva. Trojica Alkara, Antonio Miloš, Goran Stipić i Nikola Teklić, osvojili su po 4 punta pa su otišli u pripetavanje. Teklić je potom gađao u ništa, Miloš u 1, dok je s pogotkom u 2 slavodobitnikom postao Goran Stipić. Kako donosi dalmatinski portal, u natjecanju su sudjelovali redom Joško Ugrin iz Žrnovnice, Lehama Monomame iz Afrike, Dražani Luka Vrca iz Bajagića, Ante Kustura iz Trogira, Jure Pešut iz Zadra, Saša Markić iz Splita, Miro Buljan iz Splita, Nikola Teklić iz Solina, Ante Dadić iz Splita, Jakov Jelinčić iz Pučišća, Dino Perić iz Splita, Tomaš Murat iz Poljske, Stanislav Zefler iz Poljske, Zvonimir Ban iz Splita, Goran Stipić iz Sugara, Davor Medvid iz Splita, Ivan Antolović iz Žepča, Antonio Miloš iz Bajagića i Lerato Molopine iz Afrike. Porezna uprava i Ministarstvo financija kreativno su odlučili stati na kraju gostiteljima koji ne izdaju fiskalne račune, nagradama mame goste da ih uzimaju. Za 20 prikupljenih računa domaći, turisti, a zasebno i Česi imaju mogućnost dobiti vrijedne nagrade. E, odlično, hvala. A gdje je račun? Uključite se u nagradnu igru, traži račune i ulovi kune. Tako Ministarstvo financija poziva građane na ostvarivanje svoje zakonske obveze uzimanja fiskalnih računa nakon obavljene kupnje. Riječ je o manje strogom obliku inzistiranja na računima koje je bivši ministar Slavko Linić započeo slanjem inspektora na građane i kažnjavanjem onih koji račune ne uzimaju sa sobom. Nakon nagradne igre za domaće nazvane Traži račun uzmi kune, u kojoj su nagrade novčane od 7.500 pa sve do 25.000 kuna, Porezna uprava je osmislila nagradnu igru i za turiste nazvanu Molim račun. Glavna nagrada je ljetovanje u Hrvatskoj u vrijednosti od čak 15.000 kuna. Nakon što je ministar financija Boris Lalovac primijetio nesrazmjer u broju turističkih dolazaka i noćenja u Dalmaciju i broju fiskaliziranih računa, odlučio je potražiti saveznike u borbi protiv nediscipliniranih ugostitelja. Na taj način je organizirao ove nagradne igre koje bi u principu hrvatski turizam mogle proglasiti ove godine kao dođite, pomozite nam otkriti neplatiše i mi ćemo vam platiti da dođete opet. Ipak, turistima smo mi bili prva vijest o nagradnoj igri, jer je odgovor na pitanje jesu li upoznati kako im 20 računa poslanih na adresu Hrvatske lutrije mogu donijeti povratak u Hrvatsku, bio uglavnom isti. I didn't know that. We had no clue, mate. Oh, great. Okay, no I didn't. No, nakon što smo ih informirali, mnogi su najavili kako će račune sa stolova uzimati kao svoje vlasništvo. I'll do that. So will the boys. Maybe. I'll be drinking more, yeah. Ugostitelji pak imaju različita iskustva. To je njihovo i pravo i žele ga zadržati sa sobom, posebice turisti, strani gosti, ali i domaći. Sve više i više navrata uzima u račun sa sobom. Niko ništa ne uzima, ostavljaju sve, tu ima, jedino naši domaći turisti uzimaju. Naši domaći znači ipak skupljaju račun? Skupljaju, onda razumije, ovi ne razumije ništa. Je. Yeah. Stalno je kupe, nisam znao čemu je reći, ali eto saznam. A domaći? Nisam. Posebnu nagradnu igru imaju Česi, kojima ministar Lalovac za vrijeme turističke sezone nesebično pomaže u privikavanju na fiskalizaciju koju uvode po uzoru na Hrvatsku. Pravila su ista, 20 računa donosi priliku za 15.000 kuna vrijedno ljetovanje, a naziv igre je A gdje je račun? S druge strane, Hrvati ne doživljavaju baš ozbiljnim ovakve napore kreativne porezne uprave. Znate za nagradnu igru ministra Lalovca za skupljanje računa da možete osvojiti ljetovanje? Ne. Nemam pojma. Sad kad znate da treba prikupiti 20 računa i možete osvojiti ljetovanje ako pošaljete na Hrvatsku lutriju, hoćete li skupljati račune? Ne zanima me to uopće. Čuo sam. Jel skupljate račune? Svaki dan. Ja uzimam i od drugih, odem u dućan i tražim od ljudi samo da mi daju račun, imam preko 5000 računa. Dovoljno je 20 za posao? Ja imam 5000 i neću ih slati, nego ih slažem.
lipo ih lipim, tako da vidim i uspoređujem s brojevima. Pa ćemo vidjeti šta će se desiti. Evo, kao što smo vidjeli, većina turista ipak ne zna za nagradnu igru. Samim time, Ministarstvo financija možda i nije dovoljno dobro naglasilo to u svojim PR službama i aktivnostima prema vani. No, kada čuju za to, u svakom slučaju su zainteresirani. Uostalom, tko ne bi bio zainteresiran za 15.000 kuna vrijedno putovanje u Hrvatsku u idućoj godini, kada imamo ponuditi sve ovo što je oko nas. No, eto ga, više potrošnje, više računa u svakom slučaju i ugostiteljima će biti bolje. Kaštela i Sinj odlučili su sufinancirati školske udžbenike. Gradovi su izdvojili iz proračuna financijska sredstva kako bi potpomogli potrebitoj djeci i time im omogućili lakši pristup potrebnoj literaturi za novu školsku godinu. Učenici s prebivalištem na području grada Sinja, a čija mjesečna primanja po članu obitelji ne prelaze 800 kuna, dobit će financijsku pomoć od grada pri kupnji školskih udžbenika, bilo da se radi o udžbenicima osnovne ili pak srednje škole. Isto tako, pomoć će dobiti i učenici iz obitelji sa četvero i više djece na redovnom školovanju, kojima novčana primanja za mjesec koji prethodi mjesecu podnošenja zahtjeva ne prelaze iznos od 1500 kuna po članu. Sredstva za ovu namjenu osigurana su u proračunu grada Sinja, a dodjela novčanih sredstava za sufinanciranje kupnje udžbenika provodit će se prema odluci socijalnog vijeća grada Sinja. Obrazac za podnošenje zamolbe, kao i ostale informacije glede sufinanciranja kupnje udžbenika, zainteresirani mogu dobiti u uredu grada tijekom radnog vremena. Zamolbe se predaju u pisarnici grada Sinja osobno ili poštom najkasnije do 18. rujna 2015. godine. Isto tako, grad Kaštela će roditeljima učenika koji kreću u prvi razred osnovne škole i roditeljima s četvero i više djece koja su u sustavu osnovnoškolskog obrazovanja isplatiti jednokratnu financijsku pomoć za kupnju udžbenika. Roditeljima prvašića bit će isplaćeno 400 kuna, a roditeljima s četvero i više djece 300 kuna po djetetu koje pohađa osnovnu školu. Grad je za ovu namjenu iz proračuna osigurao sredstva u iznosu od 280.000 kuna, a roditelji prvašića ostvarit će pravo uz predočenje rodnog lista djeteta, odnosno preslike. Roditelji s četvero i više školske djece moraju dostaviti preslike rodnih listova za svu djecu ako ove godine prvi put ostvaruju pravo. Novac će moći preuzeti na četvrtom katu zgrade gradske uprave od 24. kolovoza do 18. rujna 2015. godine od 9 do 13 sati. Oči Europe uprte su u neprekidni izbjeglički val koji je zapljuskuje, a Hrvatski crveni križ i premijer Zoran Milanović ističu kako je Hrvatska spremna za izbjeglice. Hrvatski crveni križ pomno prati situaciju s ilegalnim migrantima u zemljama regije, gdje svakodnevno pristižu brojne izbjeglice koje su zbog ratova i sukoba napustile svoje domove, a zbog mogućeg migrantskog vala u Hrvatskoj priprema svoje kapacitete te dodatno educira djelatnike i volontere za djelovanje u kriznim situacijama. U slučaju dolaska velikog broja izbjeglica i migranata bit će potrebno osigurati smještajne kapacitete i dovoljne količine osnovne humanitarne pomoći, što je moguće jedino u koordinaciji i suradnji sa svim važnim ministarstvima i drugim akterima na nacionalnoj i lokalnoj razini, naglašava Hrvatski crveni križ, koji se bavi pružanjem humanitarne i psihosocijalne pomoći i skrbi o ranjivim skupinama. Kako donosi HINA, iako se susjedna Srbija, kao i cijela Europa, suočava s velikim brojem ilegalnih migranata, Hrvatsko ministarstvo unutarnjih poslova za sad bilježi pad nezakonitih ulazaka preko državne granice sa Srbijom za čak 77%. U Europsku uniju je u 2015. po najnovijim podacima UNHCR-a ukupno stiglo 264.000 izbjeglica, od čega najviše u Grčku, njih 158.456, a slijedi Italija sa 104.000. Koliko je porastao broj izbjeglica govori podatak po kojem je u Grčku tijekom srpnja stiglo gotovo 7.000 više izbjeglica nego u čitavoj prošloj godini, kad ih je bilo 43.500. Najviše izbjeglica, njih čak 92%, dolazi iz zemalja zahvaćenih ratom, kao što su Sirija, Afganistan i Irak. To su ljudi koji će možda stići i do naše zemlje, kao što su stigli u zemlje regije, kažu u Hrvatskom crvenom križu. Vidljivo je, navode, da se radi o ljudima koji nemaju drugog izbora, već da ostave sve iza sebe i upute se na rizičan i nesiguran put, očajnički tražeći zaštitu, često koristeći mreže krijumčara i trgovaca ljudima. U Hrvatskoj je, po podacima Ministarstva unutarnjih poslova, u prvih šest mjeseci 2015. godine 115 osoba zatražilo azil, a u razdoblju od 2006. do kraja lipnja ove godine azil ili supsidijarnu zaštitu su dobile 164 osobe.
Hrvatski crveni križ napominje da u Hrvatskoj azil najčešće traže ljudi iz Sirije, Alžira, Nigerije i Afganistana. Hrvatska je još uvijek tranzitna zemlja za većinu tražitelja azila i migranata koji imaju za cilj stići u zemlje s povoljnijim mogućnostima zapošljavanja. Međutim, određen broj osoba želi ostati i integrirati se u naše društvo, naglašava Hrvatski crveni križ, koji pruža podršku tražiteljima azila u prihvatilištima te im nakon odobravanja međunarodne zaštite pomaže integrirati se u društvo. Hrvatski crveni križ također navodi kako surađuje s nacionalnim društvima Crvenog križa u regiji i Europskoj uniji s kojima razmjenjuje informacije. Integrirati se u društvo nije lako nigdje, pa tako ni u Hrvatskoj. Prema istraživanju koje je provedeno u sklopu Instituta za migracije i narodnosti, Hrvati su distancirani prema imigrantima i kad je riječ o poslu, ali i u kulturnom smislu. Na posljednjoj konferenciji za novinare i premijer Zoran Milanović također je istaknuo kako je Hrvatska spremna za izbjeglice. Nakon 36 godina hokej na travi vraća se u Split. Novoosnovani klub Spartanac sutra će s početkom u 20 sati na pomoćnom igralištu stadiona u Poljudu ugostiti Zagrebačku Mladost. Na mediteranskim igrama održanima 1979. godine Splićani su prvi put imali priliku uživati u hokeju na travi. Iako se tada igralo na igralištu Vala u Kaštel Starome, ipak se može reći kako je utakmica Spartanca sa Zagrebačkom Mladosti svojevrstan povratak hokeja na travu u grad pod Marjanom nakon punih 36 godina. Sve je počelo u našoj sportskoj akademiji Sparta. Naš trener Nikola je pripremao trening za djecu i htio im je pokazati nešto drugačije, nešto novo. I nabasao je kao slučajno, iako ništa nije slučajno, na hokejske palice za djecu. Djeca su se oduševila novim sportom, baš kao i trener Nikola, koji je počeo proučavati sport sve više. Trener Nikola Barbarić potom je stupio u kontakt s predsjednikom Hrvatskog hokejaškog saveza Slavenom Zlatarom, koji ga je uputio u pravila igre. S vremenom gospodin Zlatar pozvao je Nikolu na seminar Europske hokejske federacije o tehnikama i taktikama, gdje je stupio u kontakt sa igračima zagrebačkih hokejskih klubova koji imaju dugogodišnju tradiciju igranja. Tu su se sklopila nova prijateljstva, ali i novi dogovor. Jedan od njih je upravo ova utakmica koja će biti odigrana u petak u 8 sati na pomoćnom Hajdukovom igralištu. Navijači kluba već imaju svoje ime, Spartakusi, i za njih se piše i navijačka pjesma. Na pitanje očekuje li da će pjesma biti dobro prihvaćena i priznata od strane onih za koje je i pisana, Pastuović odgovara. Naravno da očekujemo, sigurni smo da hoće, zato što su i sam sport prihvatili sa velikim oduševljenjem, pa smo sigurni da će i navijati isto tako zdušno, s obzirom da smo mi, Dalmatinci, poznati po našoj srčanosti u navijanju. Nakon utakmice Spartanci svim posjetiteljima i zaljubljenicima u hokej na travi, kao i onima koji dođu tek tako da vide što se tu događa, pripremaju i prigodan domjenak, odnosno druženje uz upoznavanje splitskih i zagrebačkih sportaša. Ipak im je ovo prva utakmica i ona koja se najviše pamti. Što se pak publike tiče, kažu kako je sve moguće. Obzirom na to da je i sam broj igrača nadmašio naša očekivanja, sam broj sportaša koji su se priključili treninzima hokeja, sve je moguće. Iako su za svoju premijeru pred splitskom publikom i gostima izabrali Zagrebačku Mladost, koja je već 11 godina za redom hrvatski prvak, Spartanci očekuju pobjedu. Protivnik nije lagan protivnik, ali nijedan protivnik nije lagan protivnik i mi se stvarno smo optimistični i nadamo se pobjedi, naravno. Također se nadamo da ćemo u budućnosti imati priliku pronaći nekakav kombi i da ćemo imati priliku i mi otputovati na uzvratnu utakmicu u Zagreb i uzvratiti ovu prijateljsku utakmicu, ne samo sa hokej klubom Mladost, nego i sa ostalim zagrebačkim hokej klubovima. Cilj im je dovesti hokej u grad Split i promovirati taj sport što je više moguće. Dani planovi su otvoriti vrata sporta mladima, srednjoškolcima prije svega, pronaći jedan teren na kojem je moguće igrati, budući da teren još uvijek nemamo, pronaći dvoranu u kojoj bismo mogli trenirati, budući da je to sve preskupo i da je do sad sve ovo na jednoj volonterskoj bazi, na bazi entuzijazma, zaljubljenosti u sport. Spartanci se još nadaju kako će prijateljstvo, ali i sportsko suparništvo sa Zagrebačkom Mladosti i ostalim zagrebačkim klubovima hokeja na travi trajati i dalje.
te kako će nešto novo u gradu pod Marijanom u petak 21. kolovoza privući mlade da se upišu u njihov klub i pridruže im se u ovoj novoj avanturi zvanoj hokej na travi u Splitu. Pogledajmo još jednom teme dana. Patrijarh Irinej u pratnji monsinjora Barišića i gradonačelnika Baldasara posjetio katedralu Svetog Dujma. Volontiranje, prilika za nove kompetencije, projekt udruge MIZA osobe s invaliditetom. Lalovac za račune poklanja ljetovanje, kakav je odaziv javnosti? Sinjska alka u Južnoj Africi. Poštovani gledatelji, ostanite s nama. Nakon kratkog predaha vraćamo se sa sportskim vijestima i vremenskom prognozom.